Pedeset i 57. Kod liječnika. Hos legen. Naručen sam kod liječnika. Ja har time hos legen. Naručen sam kod liječnika u 10 sati. Ja har time kloka ti. Kako je vaše ime? Hva er ditt? Molim vas, pričekajte u čekaonici. Vennligst sett deg på venteværelse. Liječnik dolazi odmah. Legen kommer snart. Gdje ste osigurani? Hvor er du forsikret? Što mogu učiniti za vas? Hva kan jeg hjelpe deg med? Har du smerter? Hvor er Hvor er det vondt? Jeg har alltid vondt i ryggen. Jeg har ofte hodepine. Pone kadme boli trbuh. Jaj har avotil vumti magen. Razodjenite molim vas gorni diotiela. Komdu davdaj toppen, šorta, gensren? Lesite molim vas nalejalku. Komdu leggedaj po benjken? Krmnit lakje uredu.